Emisiju Isti smo svaki četvrtak donosi vam PPD. Gledateljice i gledatelji, dobar vam dan. Nadam se da ćemo vam ovo popodne učiniti malo zanimljivijim tijekom ovog našeg razgovora o humanoj ulozi pasa pomagača, bilo u životima osoba s invaliditetom ili djece s teškoćama u razvoju. Moje gošće i ja dolazimo ispred Hrvatske udruge za školovanje pasa vodiča i mobilitet, pa ću vam ih sada na početku pozdraviti. S moje lijeve strane je gospođa Vesna Hrvoj, ravnateljica dječjeg vrtića Bajka i terapijski pas Aba. I sa moje desne strane je Lea Devčić, psihologinja u udruzi za pse vodiče i mobilitet, dakle savjetnica obiteljima djece korisnika pasa pomagača sa terapijskim psom Koko. I ovdje je sa mnom moj pas vodič Max. Šaroliko smo društvo, pa ćemo vam nastojati približiti tematiku kojom se udruga bavi. Povod ovom našem današnjem susretu je jedna dragocjena, vrijedna obljetnica, 10. obljetnica projekta Darujmo djeci kazalište, koji ima zaista više dimenzija vrijednosti koje tijekom ovih 10 godina su kroz projekt razvijene. Uz onu dimenziju poticanja i razvoja kreativnih karakteristika i sposobnosti djece u dječjim vrtićima grada Zagreba, postoji i ova humanitarna dimenzija koja je kroz donacije od ulaznica, predstava koje kreiraju odgajatelji i stručni timovi u dječjim vrtićima usmjerena upravo kao pomoć udruzi za pse vodiče i mobilitet u cilju školovanja novih terapijskih pasa. No, da ja ne bih pričala o projektu, više ćemo čuti od njegove autorice samog projekta, gospođe Hrvoj, pa bih molila da nam približi što se to sve događalo u proteklih 10 godina i one sve fascinantne brojke o kojima smo jučer puno čuli na okruglom stolu na Kaptolu 27. Pa točno, eto, mi smo jučer obilježili 10 godina ili 10 sezona ovog projekta. Naime, imali smo u početku namjeru na neki način promovirati kreativnost odgajatelja u gradskim dječjim vrtićima ili dječjim vrtićima uopće i samog predškolskog odgoja, jer odgajatelji su vrlo kreativni, imaju vrlo velikih sposobnosti glazbenih, glumačkih i svih ostalih. A to zapravo ne vide niti roditelji, niti drugi sustručnjaci, zato što to ostane u vrtiću prije podne, jer su te predstave nađene za djecu ili sa djecom. Isto tako željeli smo djeci, zapravo prvo odraslima, roditeljima i rođacima i sustručnjacima omogućiti da to vide u jednom primjerenom prostoru, a željeli smo i djeci pružiti mogućnost da dožive jednu kulturnu ustanovu, znači kazalište. Htjeli smo spojiti kulturu i predškolski odgoj i omogućiti im da dožive atmosferu kazališta, bilo da su gledatelji, bilo da sudjeluju u predstavi kao glumci ili izvođači, jer to djeci strašno puno znači. S jedne strane uče ponašati se, uče, to su elementi građanskog odgoja, a s druge strane sa velikim uzbuđenjem i ponosom žele pokazati svojim roditeljima ili drugima koji gledaju što su sve postigli, što se mogu, što sve znaju, i to je za njih jedan strašno snažan doživljaj koji dugo pamte. No, da bi svi bili zadovoljni, a da pritom napravimo i nešto dobro, željeli smo i tako i uspjeli dogovoriti da
sav prihod od prodanih ulaznica ide upravo sad u posljednjih 8 godina udruzi za školovanje terapijskih pasa, jer smo željeli pomoći djeci s teškoćama na bilo koji način, učiniti ih vidljivima i približiti što većem broju ljudi upravo taj osjećaj empatije, tolerancije i razumijevanja za djecu koja imaju teškoće. Evo, uspjeli smo u tome i eto, guramo već 10 godina. Pa to je doista prekrasna ideja koja je stvarno zaživjela u gradu Zagrebu i nadamo se da će još dugo, dugo godina živjeti. Poznata je činjenica da u dječjim vrtićima grada Zagreba su brojna djeca koja imaju različite razvojne teškoće, su integrirana i uključena u redovite skupine. No, posebnost vašeg dječjeg vrtića je da ima 5 skupina djece s poremećajem autizma. Da. To je bio i povod da vi u vrtiću uključite terapijskog psa, pa možete li nam nekoliko riječi reći o tome? Pa eto, zajedno smo došli do te ideje i uz podršku Gradskog ureda za obrazovanje odlučili smo uvesti, zapravo napraviti jedan pionirski korak i uvesti terapijskog psa u rad sa grupom, posebnom skupinom djece sa poremećajem iz autističnog spektra. I iako postoje tome i otpori i predrasude, mi eto sad već 2 godine, 3. godinu zapravo to radimo i naša su iskustva zaista iznenađujuća. Mi smo oduševljeni sa njima koliko taj pas kad ulazi u grupu pomaže i motivira djecu da razvijaju i u na neki način se mogu kasnije uz pomoć tih vještina koje i sposobnosti koje razviju uz pomoć psa kao motivatora kasnije mogu uključiti puno lakše i puno kvalitetnije u redovni sustav, znači ili u vrtiće ili u škole. Druge vrtiće i, i u školu kasnije. Da. Htjela sam samo reći da ono što ABA kao motivator postiže, mi bi mogli o tome pričati danima, ali ono što ABA postiže zapravo niti jedan odrasli koji se brine o toj djeci ili radi s njima, defektolog, rehabilitator, zapravo ne može. Nema toliku snagu da potakne tako brzo i tako kvalitetno djecu na određena ponašanja. To je i ono podsvjesno što pas potiče u svima nama. Ovim aktivnostima sa djecom u skupinama djece iz spektra autizma pridružili smo se i mi iz udruge, konkretnije kolegica Lea sa terapijskim psom Koko, pa nam možda može malo konkretnije reći koje su to sve aktivnosti i kako ona zajedno sa stručnim timom dječjeg vrtića Bajka razvija te aktivnosti u 2 grupe djece. Da, prvenstveno bih rekla da kada uključujemo terapijskog psa u bilo koju ustanovu ili dolazimo kao u ovom slučaju posjete, izuzetno je važno upravo to da imamo jednu dobru suradnju sa svim stručnjacima koji su uključeni u rad s djecom. Tako da ono što dječji vrtić Bajka ima, bi rekla, stvarno vrlo stručne i kompetentne ljude koji tamo rade i onda je bilo vrlo lako meni se uklopiti sa terapijskim psom kako bismo zajednički zapravo doprinijeli nekim razvojnim ciljevima koje su oni postavili za svako to dijete u skupini. Te aktivnosti koje mi tamo provodimo su cilju usmjerene, dakle vrlo jasno definirane grupne aktivnosti u kojima točno u svakom trenutku znamo što radimo i zašto psa uključujemo u njih. I one su naravno bazirane na onim dijelovima i razvojnim aspektima koji su za djecu koja imaju poremećaj spektra autizma najvažniji. To je komunikacija, to su neke socijalne vještine, pa tako onda kroz neke aktivnosti koje se mogu činiti vrlo jednostavne, kao što je recimo šetnja psa na povodcu,
zapravo kroz razne korake potičemo upravo to da djeca savladaju nekoliko kompleksnih radnji istovremeno. Tako da ono što smo što mi do sad... djeci sa autizmom nije jednostavno. Tako je, definitivno nije jednostavno, ali je tu pas koji, kao što je i gospođa Hrvoj rekla, je toliki veliki motivator da će oni za psa puno lakše, brže možda doći do određenih doći ćemo mi kao stručnjaci do određenih rezultata koje bismo teško postigli bez njih. Eto. Naravno da je igra upravo pravi način kako se postižu najbolji rezultati kod sve djece, a posebno i djece s teškoćama u razvoju, i zato pas ima posebno tu nezamjenjivu i vrijednu ulogu. Lea, sudjeluješ još u aktivnostima u dječjoj bolnici u Klaićevoj i na onkološkom odjelu dječje bolnice u Institutu za tumore. Pa koje su sličnosti ili koje su zapravo i razlike u tim aktivnostima u odnosu na dječji vrtić Bajka? Pa rekla bih da sličnost je zapravo onom što pas pruža, a to je jedno bezuvjetno prihvaćanje, je ljubav i veselje. To je ono što je uvijek prisutno kada su naši psi tamo. Ono što je različito je da su jednostavno različiti ciljevi i različite potrebe djece. Djeca koja su hospitalizirana, pogotovo na onkološkom odjelu, kod njima primarno nedostaje zapravo veselja, igre i ono što je nekako cilj moj sa Koko tamo je da zaista uveselimo tu djecu i učinimo im taj dan ljepšim, i to je ono što mi postižemo, i to mene beskrajno ispunjava zapravo vidjeti da su djeca taj jedan dan imali jedan prekrasan dan i veselili se tome, i da im je taj boravak u bolnici, koji je za svako dijete izuzetno stresan i emotivno težak, bio nešto malo lakši jer smo mi bili tamo. Pa to doista i je tako, jer evaluirajući radionice koje smo u proteklih godinu i pol dana provodili u dječjoj bolnici u Klaićevoj, smo zaista spoznali da uvijek djeca ističu taj boravak i to druženje sa psom kao nešto nezaboravno, nešto čemu se vesele, a to je nekako taj naš primarni cilj da im učinimo te dane bar malo lakšima. Postoji još jedna aktivnost koju smo započeli tijekom ove godine, a usmjerena je na našu drugu generaciju naših sugrađana, a to su štićenici, stanovnici Doma umirovljenika u Maksimiru. Gostovali smo u prosincu u vrijeme pred božićnih blagdana tamo, i tada se rodila ta ideja da nastavimo s aktivnostima na odjelu Alzheimer, na odjelu štićenika koji boluju od Alzheimera. Pa hoćeš nam, molim te, reći što se događa sada sa terapijskim psom i sa stanovnicima Doma umirovljenika u Maksimiru? Da, evo, to je jedan, rekla bih, opet poprilično drugačiji oblik rada koji provodimo, ali eto, ja ću jednu situaciju kao ilustraciju opisati. Mi smo bili tamo, kao što ste rekli, u prosincu, to je bio jedan božićni domjenak povodom kojeg smo mi tamo došli s našim psima, i sljedeći put smo sad nedavno prije dva mjeseca bili u domu, i jedna štićenica koja je oboljela od Alzheimera je vidjela Koko i rekla je taj pas, to je Koko. Ona je, i onda je sljedeći put, onda je pitala kako se ona zove. Ja sam rekla, pa zove se Koko. Ona kaže, vidiš kako sam ja znala, kako sam ja njoj isto ime dala. Ona se nije sjećala da ona poznaje tog psa, ali ona zapamtila to. Tako da mi zapravo
to svjedoči tome kako je ta emocionalna veza koja se stvori sa psom zaista može zaobići sve ove neke druge kanale koje mi onako znanstveno možemo jako dobro mjeriti, a ovo nekako ide sa strane, a ona i pokazuje se zapravo da eto, njoj je taj pas ostao u sjećanju, iako ona nema, ne zna točno šta, ali nešto je ipak tu ostalo. Obudio je emocije tako, koje su tako važne. Gospođo Vesna, kakvi su planovi dalje sa skupinama djece iz spektra autizma u vrtiću Bajka? Pa, mislim, mi bi svašta, ali mi smo ipak ograničeni na neki način. Evo, mi ćemo sada sa 1.9. petu skupinu te djece otvoriti i sve zajedno kod nas u vrtiću i u redovnim skupinama integrirano i u posebnim skupinama ima preko 30 djece sa tim poremećajem. Mi ćemo nastaviti, naravno, i od toga ne odustajemo, uključivati terapijskog psa u sve veći broj tih skupina, zato što nam iskustva govore da su roditelji oduševljeni i da vrlo rado zapravo i potiču svoju djecu da stupe u kontakt sa psom. I mislim da ćemo proširiti i povećati broj skupina u kojima ćemo raditi. Za sada ove godine smo uspjeli raditi samo u dvije skupine. A naravno, potreba ima strašno puno i s obzirom da se za taj program pročulo, mi jednostavno ne možemo zadovoljiti sve potrebe roditelja sa djecom koji imaju taj poremećaj, koji se zapravo ne mogu baš na puno mjesta obratiti za pomoć ili za jedan sustavni rad. A nastavit ćemo naravno i dalje sa ovim projektom Darimo djeci kazalište, jer to nam je zapravo ne samo što donosi koristi na svim nivoima, nego još ima posebno značenje i zbog toga što svaki puta prije svake predstave mi ipak održimo jedno malo edukaciju za sve prisutne u dvorani koji su došli gledati predstave i to ih još dodatno motivira i mi vidimo po njihovim reakcijama da ih dirnemo kad malo ispričamo zapravo šta znači jedan terapijski pas u dječjem vrtiću. Na taj način probijamo led i nastojat ćemo sve napraviti da bi i u druge vrtiće ušao terapijski pas. Kroz taj projekt, ja nisam rekla na početku, ali nama jako puno znači, jer smo izračunali da je prodano preko 62.000 karata, što znači da smo 62.000 ili nešto više ljudi, obitelji, i obitelji malo dodirnuli upravo sa tom problematikom i oni su vrlo rado pomagali. Bilo je preko 500 predstava, od kojih su mnoge bile na razini gotovo profesionalnih predstava i to nas silno veseli. Bilo je uključeno strašno puno i djece i odgajatelja, ali ono što je najvažnije, a to je ipak smo prikupili određena značajna sredstva uz pomoć dječjih vrtića Grada Zagreba, od kojih se svake godine 35 do 40 uključi u taj projekt, jer naravno sami ne bi mogli, ali uz njihovu pomoć i suradnju i sudjelovanje u tom projektu koji zapravo sve veseli, uspjeli smo i čini mi se da je još nekoliko djece dobilo terapijskog psa koji je proizašao iz tog projekta. Da. Mi smo u udruzi posebno zahvalni za te donacije, jer u ovim teškim financijskim vremenima zaista su nam sredstva dragocjena. No, ono što je još vrijednije, djeca su uvijek inspiracija i potiču na kreativnost sve oko sebe i to je nešto što stvarno trebamo svi podržavati i razvijati. Lea, možeš li nam još, jer smo sigurno već pred kraj emisije, malo približiti onu svoju bazičnu ulogu savjetnice obitelji korisnika pasa pomagača koju izravno pružamo mi iz udruge kroz trogodišnji program razvoja mobilne podrške obiteljima korisnika pasa pomagača diljem Hrvatske, ne samo ovdje, dakle u Zagrebu. Da, to je zaista jedan hvale vrijedan program koji sad već ide u trećem ciklusu i pokazujemo
pokazao se zapravo jako dobri rezultati koje smo ostvarili. To su psi pomagači za djecu s teškoćama u razvoju. Svaki taj pas se specifično dodjeljuje i školuje za to dijete, ovisno o njegovoj teškoći, a ono što mi svjedočimo već godinama da su djeca zapravo ostvarili tako velike napretke od toga da je nekima zaista prva riječ koju su izgovorili bilo ime njegovog psa ili riječ pas, do toga da su neki prohodali uz naše pse i razne druge uspjehe koje bi mogla sada jedno barem sat vremena navoditi. Da. Točno. I onaj dio socijalne komunikacije koji je ključan u sredini gdje djeca žive ili gdje idu u vrtić, gdje idu u školu, je vrlo važan aspekt koji se puno bolje i brže razvija sa psom nego kad je to dijete samo, jer u takvim okolnostima više to nije dijete koje ima neku teškoću, nego je to imenom i prezimenom, ne znam, Lucija koja ima boja ili Ivan koji ima Harija i tako. Dakle, to je ona vrijednost koja se postiže u cijeloj zajednici. Mi se nadamo da ćemo prebroditi i određene prepreke koje nam stvara zakonodavni okvir, jer smo u fazi priprema novog zakona o korištenju pasa pomagača i kada se dogodi da prođemo proceduru i usvajanje u Hrvatskom saboru, tada ćemo doći u poziciju da ćemo sa psima pomagačima i terapijskim psima moći slobodno ulaziti u sve ustanove. Dakle, tamo gdje se realiziraju i ostvaruju potrebe naših korisnika, što je ključno zapravo, jer taj nijedan od naših pasa nije zato, pa ni danas ovdje, zato što se to baš njima sviđa, jer vjerojatno bi oni radije odabrali neku zelenu livadu i igrali se nego bili s nama ovdje, ali njihova uloga je iznad one obične pseće i on je toliko spremno u ime ljubavi za čovjeka uvijek izvršavaju. Nadam se da smo vam u ovih 30 minuta približili malo tu humanu ulogu pasa, naših najčešće labradora, ali kao što vidimo koliko je tu i druga je pasmina. Dakle, psi pomagači i terapijski psi su dio života bilo djece s teškoćama u razvoju ili odraslih osoba s invaliditetom koji su njihovi korisnici i njihovi životni partneri. Hvala vam na pažnji i nadamo se skoro sa novim novostima i novom susretu. Emisiju Isti smo svaki četvrtak donosi vam PPD.